poseban dan za grad Prelog, za gospodarstvo i ono što ću ja samo u kratkim crtama reći da smo ove godine upravo jednom aktivnostu, gospodarskom aktivnostu privukli blizu 19 milijuna kuna europskih novaca, bilo je to preko Interrega, znači međugranične suradnje ili preko EU fonda i blizu 700.000 kuna našeg novca hrvatskog resornih ministarstava. Jedna od najuspješnijih godina u tome i ja se nadam da će Sveti Nikola 6.12. donijeti još jedan lijepi projekat, tako da ovu godinu završimo sa uspjehom na licu i sa, bi rekli, novom vjerom, nadom i jednim elanom da sve projekte realiziramo u toku 2018. i 2019. godine.